Hrvatski sindikat telekomunikacija organizira prosvjed radnika A1 Hrvatska na dan dostojanstvenog rada 7. listopada ispred prodajnog mjesta A1 u Gajevoj ulici u Zagrebu. Zašto? Uprava A1 uporno opstruira pregovore za kolektivni ugovor neovisno o tome što su financijski rezultati poslodavca izuzetno dobri, profit kontinuirano raste i ne smeta ih što standard radnika pada. Istovremeno, oni povećavaju usluge građanima Republike Hrvatske za 8,5%, ali nisu spremni pregovarati kolektivni ugovor. Mi tražimo da se plaće radnika usklade sa troškovima života. Tražimo da se minimalne plaće povećaju u skladu sa financijskim mogućnostima poslodavca i tražimo da se sva prava radnika reguliraju kolektivnim ugovorom jer u suprotnom ona su samo obećanja. Ono što imaju radnici u Austriji, na primjer, oni imaju kolektivni ugovor. Njihove se plaće usklađuju sa troškovima života. Imaju dobar socijalni dijalog, ali uprava u Hrvatskoj to nama ne želi omogućiti. Mi se zato osjećamo radnicima drugog reda, a to ne želimo biti. Zato vas pozivamo, dođite 7. listopada u Gajevu ispred prodajnog mjesta A1 i pokažemo poslodavcu da smo spremni boriti se za svoja prava.